jedan od najznačajnijih predstavnika poetskog realizma u slikarstvu. Svjetski priznati umjetnik govori o svojim počecima, odrastanju i školovanju u Sarajevu i Beogradu. Otkriva kako je gradio karijeru iz početka i kako je njegovo djelo pronašlo mjesto u Vatikanu. Ova djela koja su nastala, koja se godine osvala, ona su dobra, više dobra i tako dalje. Ali pre njima se neko liječi zapravo. Safet Zec, recite Al Jazeera, ponedjeljak 21:30.